Uvijek je bolje kad je stvar u hrvatskim rukama. Dakle, mi smo pobornici apsolutno slobodnog tržišta u okviru zakona, međutim, ne treba biti naivan. Prehrana, poljoprivreda u današnjoj globalnoj situaciji je strateški resurs, ozbiljan resurs i mogu reći da mi je u načelu drago da će to ipak ostati unutar hrvatskih okvira. Dakle, ne zadirući u slobodno tržište, jer i druge zemlje razmišljaju tako. Pitajte se recimo zašto je Deutsche Telekom i dalje u vlasništvu njemačke države. Mi smo naš prodali davno Njemcima.